Dragi prijatelji, mene je Tonino ugostio jutros malo prije 9 sati i dobro me uposlio cijeli dan i ovo je meni 7., 8. nastup. I sada ne znam što da kažem. Ja se čisto suosjećam sa njegovim suradnicima ako je on takav gradonačelnik i tako svoje suradnike tjera da rade. Ali zapravo ja bih vam rekao ono što vi sve znate. Ono što svi znate. SDP će pobijediti na sljedećim parlamentarnim izborima na današnji dan za mjesec dana. SDP će formirati poštenu, uspješnu i efikasnu vlast. Hrvatski narod, Hrvatska država, hrvatski građani trebaju SDP-ovu vladu da smijene ovu neefikasnu, neuspješnu i sve ostalo ovu vlast. Hrvatska nikad nije bila više zadužena nego što je danas. Hrvatski građani nikad nisu bili više zaduženi nego danas. U Hrvatskoj se nikad ni više nije trošilo, a manje proizvodilo nego danas. I zbog toga treba smijeniti ovu vlast koju Hrvatsku vodi u totalno pogrešnom smislu. Hrvatski vanjski dug je prešao 30 milijardi eura. Građanski dug građana je prešao 105 milijardi kuna. Vanjski dug Hrvatske se povećao u ovom mandatu ove Vlade preko 50%. Hrvatski građani su se zadužili više 100% nego što je bio dug ukupan od 90. godine do danas. Do 2003. hrvatski građani su se zadužili 54 milijarde, a danas dug hrvatskih građana ide preko 100 milijardi, 105 milijardi kuna. Trebamo vratiti i dug inozemstvu i naši građani trebaju vratiti svoj dug našim hrvatskim, ako jesu, bankama. I kad nas strani analitičari gledaju kako to možemo činiti, onda nas gledaju tako da smo mi potrošili svoje buduće dohotke za današnju potrošnju i postavlja se pitanje da li je Hrvatska potrošila danas svoju budućnost. Ako ova vlast ostane dalje u Republici Hrvatskoj, onda je Hrvatska već sada potrošila svoju budućnost i zato treba ovu vlast promijeniti. Kad gledamo čemu je takav razlog, ako idemo dublje u gospodarstvo i ekonomiju, onda vidimo od ukupnih investicija samo 15% i manje od 15% investicije idu u prerađivačku industriju, odnosno u proizvodnju, a ostale investicije idu u neproduktivnu imovinu. Da bi znali što to znači, zemlje koje se najbrže razvijaju u našem okruženju, naši susjedi Slovenci, oni 45% ukupnih investicija usmjeravaju u proizvodne investicije, a sve ostale tranzicijske zemlje usmjeravaju preko 30% vlastitih investicija u proizvodne investicije. U Hrvatskoj je obrnuta situacija, previše investiramo u neproduktivnu imovinu, u spomenike, a premalo investiramo u proizvodnju. Zbog toga će SDP promijeniti tu politiku. Cilj naše strategije je danas u globalizirajućim uvjetima stvoriti snažnu Hrvatsku državu na korist svih njezinih građana. Da bi ta država bila snažna, mora biti snažno gospodarstvo, a da bi snažno gospodarstvo bilo, mora imati velike stope gospodarskog rasta. Mi smo prije 2 godine definirali jasno naše ciljeve i kad su nas drugi pričali da to je politikanstvo, da nije to dobro, mi smo definirali naše ciljeve da stopa gospodarskog rasta u Hrvatskoj mora biti preko 7% u našem mandatu. Naš je cilj povećanje domaće proizvodnje, naš cilj je povećanje zaposlenosti, naš cilj je povećanje izvoza. Jedno na taj način možemo riješiti i dugove prema inozemstvu, na taj način naši građani mogu riješiti svoje dugove prema bankama, na taj način možemo dobiti samo veće plaće, veće mirovine i veće dividende. Samo povećanje domaće proizvodnje možemo povećati mirovine, možemo povećati izdvajanje za zdravstvo, možemo povećati izdvajanje za školstvo, možemo povećati izdvajanje za zaštitu okoline u kojoj živimo.